Dobar, danas ću vam pokazati kako možete promijeniti temu. Dakle, ovaj link će biti u descriptions. Dakle, imate ovdje dosta tema, inače ja ću skinemo upravo najbolje. Idete download ovdje. Evo ga. Sad čekamo malo vam skine. Dakle, evo još malo. To je to. Ovo idete tu, extract, stop, ok. To je to. Dakle, uđite na to, idete ovdje temec i idete li instalirate. Gdje ćete li instalirati? Ja to instaliram ovdje na ovaj desktop. Čekajte. Evo je ta tema. Izvinjavam se, kad instalirate imat ćete ovo, tu ne, idete ovo ovdje i tu vam je ova tema. Kliknete, namestite sliku, sad ću naći neku sliku. Ovdje ću dati ovu sliku. Ovo ću sad namestim kako će gledati. Čekamo. I ok. To je to. Ovo neće trebati. Download. Yes. Dakle, vidite kako sad izgleda sve drugačije. Hvala što ste gledali ovaj tutorial, nadam se da ste nešto naučili. Doviđenja.